Poštovani studentice i studenti, dobro nam došli na Fakultet prirodoslovne matematičke i odvojenih znanosti Sveučilišta u Mostaru. S radošću pozdravljam još jednu generaciju upisnika na naš i vaš fakultet. Dobro došli u akademski svijet. Kažu da studenti ne dolaze na fakultet kako bi informirali profesore, nego kako bi transformirali sebe. I uistinu vjerujem da bi takvo trebalo biti. Želio bih da ova misao bude vodilja kako vama studentima, tako i nama suradnicima, asistentima i profesorima koji će raditi zajedno s vama na ovome fakultetu. Naime, što je temeljna poruka ove misli i sa strane onih koji uče i onih koji poučavaju? Vama, dragi studenti, govori da nije smisao fakulteta u odgovaranju na ispitna pitanja, ono je tek preduvjet vašeg rasta u znanju i sposobnostima. Ono je samo pokazatelj vaše osobne izgradnje, nadgradnje i uzdignuća duha koja se ostvaruje i kroz mogućnost da se odgovori na ta pitanja. No, ne bi trebalo biti dovoljno, niti svrha vašeg školovanja. Smisao koji se ostvaruje trebao bi biti u vašem unutarnjem osjećaju rasta i duhovnog napretka. U vašoj transformaciji i uzdignuću u znanju, vještinama, sposobnostima, ali i u vašem uzdignuću u razumijevanju svijeta u kojem živimo, sebe samih i drugih s kojima mi živimo. Ova misao isto tako upućuje i nas, profesore, da nije jedina svrha naših nastojanja ispitni upitnik i zadovoljstvo danim odgovorima, nego brižljivo uzgajanje znatiželje naših studenata te omogućavanje različitih uvida u znanstvene spoznaje kao preduvjeta razumijevanja svekolike stvarnosti i nas samih. Nije fakultet ili učionica, kako neki vole reći ili napisati na grafitima, mučionica, iako one to mogu vrlo lako postati ukoliko se pođe s krivim pretpostavkama i na pogrešnim temeljima. One su uistinu mjesto mogućnosti, prozori u svijet i radost novih spoznaja. Sve ono što se radi sa srcem i poštovanjem vodi nas uspjehu. Za učenje i za život potrebna je ljubav, jer ona oplemenjuje, ona olakšava svaki naš trud i žrtvu. Nemoguće čini mogućim. Treba vjerovati u uspjeh, ali nije dovoljna vjera bez djela. Ona podrazumijeva i podvrgavanje naših ciljevima kako bismo izgradili vlastitu volju i iskazali vlastiti karakter. Ustrajni uspijevaju. Rad s vremenom postaje užitak, jer on omogućava naš napredak koji postaje vidljiv ne samo nama, nego i onima koji su oko nas. To je transformacija koja vas čini boljima, sposobnijima za uspjeh i na tu ste transformaciju svi vi zajedno i zajedno s nama pozvani. Još jednom sve vas skupa pozdravljam, postali ste dijelom obitelji našeg fakulteta, budite uspješni, ali budite i zadovoljni. Svi djelatnici fakulteta od naše službe, suradnika, asistenata i profesora, vama su na usluzi i ovdje su jedino zbog vas. Vaš uspjeh je naša radost, vaš uspjeh je naš uspjeh, svako vam dobro i živjeli.